emocijama, strahom, zbog onog što se događalo zadnjih dana i dobio sam očitovanje načelnika glavnog stožera. Dakle, radi se o aktivnosti za koje sam ja, naravno, kao i sve druge, načelno dao suglasnost. Detaljima se stvarno ne bavim, smatram da Hrvatska vojska mora držati, odnosno čak da je bitno smatrati, to je nešto kako mora biti. To se radi, obrađuje se. Hrvatska nije velika država, ali dovoljno da je da na kopnu i na moru, da se takve vrste vježbi mogu odvijati na drugim prostorima, na drugim visinama i na manjim visinama koje viče u Zagrebu, bez da ljudima se zalede krv u životu. To da je to objavljeno na radiju, ne znači ništa. Dakle, ne živimo u Sovjetskom savezu, neki vrijeme je u Brunjanskom plenuma, ljudi žive svoje živote i najvećno ljudi to ne zna. Dakle, radi se o aktivnosti i o aktivnostima koje će biti i ovih dana koje sam odobrio. Međutim, kada dođe do ovakvih detalja, reagirat ću i to smatram svojom dužnošću. A posebno kada znamo kako je do tog incidenta jučer došlo. A došlo je tako što stoji ovdje u izvješću, da je premijer otišao na nosač aviona drugi put u dva tjedna. Ja nisam otišao, smatram da je on dovoljna razina. I tamo se osobno dogovarao sa nekim admiralom, koji je 5 razina zapovjedio u francuskoj vojsci, pred načelnikom glavnog stožera i pred svojim kućnim ljubimcem, ministrom obrane. I normalno onda je to načelnik glavnog stožera koji je vojnik, koji nije tužibaba, radi u dobroj mjeri, proveo. Ja sam to uočio kada sam autom ulazio u Zagrebu, u Ilici, na povratku iz Zadra, na putu prema uredu u 16:45, baš u vrijeme kada je premijer imao pres konferenciju. Dakle, takve stvari neću dopuštati. A o motivima za takvo seljačko ponašanje zaključite sami. Nikad mi napomet nije palo da kao vrhovni zapovjednik to radim. Ne radi troška, a tu troška i nema. Dakle, ti ljudi bi letjeli određen broj sati kako je planirano i letit će, kao i danas, Amerikanci koji su nam se obratili u predsjednikom u vojni kabinet i dobili instrukcije da rade sve u okviru ograničenja. A ovdje izričito piše da je prelet zrakoplova Rafal, naravno ne u vrijeme pres konferencije premijera, to Francuzi nisu znali, to je znao Plenković, baš u 16:45, što ste gledali svi. Da, dakle, da pročitam to samo. Dakle, zajednički prelet, u stvari nalet, na nekoliko stotina metara za građane milijuna ljudi, dogovorena osoba između predsjednika Vlade Republike Hrvatske i zapovjednika francuskih pomorskih snaga kontra-admirala Christophe Luzet prilikom posjetu nosaču zrakoplova Šalbora. To je to. To više neće biti. A od sada ćemo o tome voditi računa. Dakle, normalno da će avioni letjeti, normalno da cijenimo i pomoć. Ali nerad, nekompetencija, neznanje, zanemarivanje sustava ne mogu biti izgovor za ovako samovoljno ponašanje nekoga koji uopće nije u zapovjednom lancu, nego to dogovara u skladnik i cigare. To više neće biti. Zdravo.